Selam i pozdrav. Evo Aisha danas pravi jednu pogaču. Ako Bog da. Pa vi sve pogledaj kako ja pravim i šta metnem u pogaču. Stavit ću prvo malo kvasu, 14 grama i malo šećera. Ovdje je 300 ml mlijeka i malo vode. Sad ću staviti ovo, ostaviti malo da se rastopi. Stavit ću još samo malo brašna. Sad ćemo to ostaviti 5 minuta da fino nadođe, pa se poslije vidimo tako. Evo kako lijepo izgleda kvasac. Sad ću staviti punu jednu kašku soli. Ne smeta. Jednu malu kafe šolju ulja. Dvije kaške jogurta. Samo to promijesimo sve fino. Ovdje je jedno cijelo jaje i jedno bjelance. Isto sve fino promijesim. Ja ću danas ovu pogaču praviti sa sirom, masnim sirom. Razvijat ću 3 juhe različite veličine. Pa ćete vidjeti sve da vidite kako. Ovdje je 800 grama brašna, pa možda će se morati još malo dodati, vidit ćemo. Sve polako kaškom najprvo uradim, najprvo kaškom fino i poslije ću rukama da nakuham tijesto. Sve. Pogaču nije teško napraviti. Malo ćemo poslije sačekati jedno pola sata dok tijesto podupla se fino i onda ćemo razvijati 3 juhe. Sad ću to rukama. Sad ću to rukama fino kuhati sve. Tijesto nemojte puno
tvrdo zakuhati. Ostavite malo mekše, bolje se razvija, bolje će nadoći, da ne bude puno tvrdo. Još malo brašna. Evo, tijesto je spremno. Sad ćemo ga ostaviti pola sata da nadolazi, pa se poslije opet vidimo. Evo naše tijesto, mašala, puno nadašlo. Sad ću napraviti 3 kugle. Sad ću to sve fino reći kako je to fino plastično. Super. Sad ću napraviti 3 različite veličine kugle. Evo ću skroz malu. Evo, skroz velika. Sad ću ovako nakuhati. Tijesto je tako fino, mekano fino. Jedna mala. Vidjet ćete kako ću ja to napraviti poslije s ovom malo. Sad ćemo malo sačekati 5 minuta dok malo još nadođe tijesto. Evo sada kugle kako su fino nadošle. Sad ćemo to mi da pravimo polako. Fino neko tijesto. Evo ovako otprilike trebaju kada bude tako.
ovdje imam malo maslaca i malo ulja. Pa ćemo namazati fino. Sve ću vam pokazati kako to radi. Moj kameran danas posti, pa Nana mu nešto pravi finu pogaču. Vidite kako je sir stavi. Sira posuti. Ovo je masni sir feta. Sad ćemo strojadno fino. Ovako. Sad ćemo drugu veliku. Evo, druga velika juha. Isto sve isti postupak. Samo ovo je malo viša juha. Sve isti postupak, sve isto.
Dodat ćemo malo sira opet. Ja. Evo, to je mala vreća. Evo, ovo je treća mala, skroz mala, ona će doći u srednju, sad ću to vam sve pokažem. Kako to sve fino bude. Evo kako to je fino. Evo kako izgleda. Sad ćemo pola sata čekat i onda ćemo da ispečemo. Sad ću ja da već je nadošlo fino. Malo sam stavila jedno žumance i malo mlijeka. Sad ću je fino namazati ovako sukoda. I onda ćemo pečemo fino. Fino. Sad ide da se peče na 180 stepeni, otprilike 35 minuta. Evo, pogača je gotova pa da vidimo kako se ispekla. Evo je. Tako lijepo, miriši fino. I odozdo se tako lijepo ispekla, super. Sad ćemo je malo pokrijemo i papira, da se malo ohladi. I onda poslije može se da jede. Eto, to toliko za danas. Sve najbolje vam želim. Hvala na gledanju, do sljedeći put.